Kad jednom dođe vjera u Isusa Krista, stvara se potpuno novo stanje koje vodi do božanskog sinovstva, kazao je Papa Franjo na općoj audijenciji na blagdan Male Gospe rođenja Blažene Djevice Marije. Sinovstvo o kojem govori Pavao više nije opće, koje uključuje sve muškarce i žene kao sinove i kćeri jednog stvoritelja. Tko prima Krista u vjeri, po krštenju je odjeven njime i sinovskim dostojanstvom. U svom obraćanju nastavio je sa svetim Pavlom, koji je u svojim poslanicama na više mjesta govorio o krštenju. Biti kršten za njega na učinkovit i stvaran način jednako je onomu biti dionikom Isusova otajstva. Krštenje nije puki vanjski obred. Oni koji ga primaju preobraženi su dubini i posjeduju novi život. Upravo onaj koji im omogućava da se obrate Bogu i zazovu ga imenom Abba Oče, ističe Papa. Kao što se može vidjeti, Pavao potvrđuje duboko jedinstvo koje postoji među svim krštenima, bez obzira na status koji imaju, jer svaki je od njih u Kristu novo stvorenje. Svaka razlika postaje sporedna u odnosu na dostojanstvo djece Božje, koje svojom ljubavlju postiže istinsku i bitnu jednakost. Na kraju kateheze pozvao je sve vjernike živjeti na pozitivniji način novim životom koji svoj temeljni izričaj nalazi u sinovstvu s Bogom. Odlučujuće je ponovno otkriti ljepotu djece Božje, braće i sestara, jer ukorijenjeni smo u Kristu. Razlike koje stvaraju podjele ne bi smjele postojati kod Kristovih vjernika. Naš je poziv prije svega konkretan i očit poziv na jedinstvo cijelog ljudskog roda. Sve što ističe razlike među osobama, izazivajući često diskriminaciju, sve to pred Bogom više nije vjerodostojno, zahvaljujući spasenju postignutom u Kristu. Ono što je bitno jest vjera koja djeluje slijedeći put jedinstva na koji nas upućuje Duh Sveti. Naša je odgovornost odlučno koračati ovim putem, zaključio je Papa Franjo. Portal Laudato HR obilježio je 10 godina svog medijskog djelovanja. Proslavu ove obljetnice započela je zahvalnom svetom misom koju je predslavio fr. Ivan Matić, a sudjelovali su djelatnici i suradnici portala. U homiliji se dotaknuo primjera malenosti i neznatnosti Blažene Djevice Marije. Nepoznata djevojka je u vjeri prihvatila Božju riječ koja je donijela obilat rod Spasitelja Isusa Krista. Početak Laudata je bio poput te malenosti, negdje neznatnosti u svemu onome što se tada nudilo, sve mogućnosti koje su se pružali na ovom medijskom i tehnološkom tom nekom razvoju, niko nije mogao slutiti tada gdje će to sve ići, kamo će to sve otići. I evo danas, nakon 10 godina, mi možemo stvarno posvjedočiti i zahvaliti Bogu što je to malo sjeme zapravo toliko sada naraslo da mi već sada možemo vidjeti plodove kako to dolazi do mnogih srdaca u čitavom svijetu. Znači, koliki su ljudi meni osobno, koje sam susretao na duhovnim obnovama ili ovako nekim susretima, govorili o tome da gledaju, da prate, da slušaju Laudato televiziju i da zahvaljujući zapravo ovoj televiziji oni dolaze do istine. Portal objavljuje sadržaje temeljene na vrijednostima lijepo, istinito i dobro, koje se provlače kroz najnovije vijesti iz života crkve u Hrvatskoj i svijetu. Samih početaka portala prisjetila su temeljiteljica Ksenija Abramović te neki od njenih najbližih suradnika. Vrijeme brzo i neumitno prolazi. Prije svega smo sretni što na rođendan naše Gospe i mi slavimo svoj rođendan. Bilo je to prije 10 godina kada sam u mjesecu kolovozu 2011. Razgovarala sa Tanjom, tada Popec, danas Maleš, i kazala sam: Tanja, trebalo bi krenuti sa portalom i mislim da bi bilo idealno da naša prva kolumna na portalu bude baš posvećena Majci Božjoj i da bude na njen rođendan. Preporučam se svima, dragi gledatelji, u vaše molitve zagovarajte nas kod naše Gospe, kod naše Kraljice Mira, da vaša televizija, naša televizija, Laudato televizija, ostane malena,
postojana, baš onakva kakva je bila Marija i da sa svojim velikim srcem pronosi tu Božju riječ i donosi svim gledateljima dobrog srca i dobre volje. Kao da je bilo jučer, sjećam se tog, dakle, telefonskog poziva, sjećam se gotovo svake napisane kolumne jer bih najčešće pisala noću. Imala sam tada osjećaj da je sve utihnulo i da čujem svoje misli, da mogu nekako analizirati događanja, poruke, ulaziti u dubinu sadržaja koji želimo prenijeti. Tako da su sve te godine i svaki napisani tekst u meni ostavili veliki trag. Najprije su bili proživljeni kroz razmatranje, kroz molitvu i nekako čitanje znakova vremena, da bi ih onda pretočila u pisanu verziju. Čestitke, evo Laudatu, čestitke svima koji prate od samog početka Laudato televizije, to je lijepo. Obljetnica, 10. godišnjica zapravo tog početka, a evo u 10 godina koliko se toga dogodilo, ne samo u ovom smislu evo što Laudato televizija raste, nego jednostavno baš u ovom evangelizatorskom smislu, znači koliko je ljudi, koliko je duša došlo do informacije o radosnoj vijesti, koliki su, evo i kroz prijenose misa, kroz klanjanje, kroz različite emisije zapravo evo doživjeli i mogu reći evo taj susret kroz Laudato sa živim Bogom. Glavni urednik osvrnuo se na dosadašnji budući rad portala te smjer u kojem će Laudato HR dalje ići. Prije svega treba zahvaliti dragom Bogu na ovih 10 godina portala, što nije malo. U ovih 10 godina možemo pratiti jedan slijed Laudato televizije koja je, dakle, iz malog zrna nicala i svakim danom sve više rasla. Portal će i dalje biti u službi televizije, on će biti jedno ogledalo televizije i sve one emisije hvale vrijedne koje smo snimili, ljudi će moći pogledati na našemu portalu. U tom smislu svaka emisija, pa i svaki članak je jedan oblik evangelizacije. I dalje ćemo u domove donositi istinito, lijepo i dobro, sa možda u jednom možda drugačijem obliku. Tu bih prije svega istaknuo da smo mi ovdje na Laudatu jedna obitelj, a želimo da se svi naši gledatelji osjećaju dijelom te obitelji. The great challenge facing you is to use your skills and your immense influence over public opinion. This means to defend life and build a human community ever more solidly, based on solidarity, justice and love. May you and your families be blessed in every way. U Marijanskom svetištu u Solinu proslavljen je blagdan rođenja Blažene Djevice Marije, Male Gospe. Dan je to župe solinskih mučenika, ali ujedno i dan grada Solina. Evo, svim svojim sugrađankama i sugrađanima želim čestitati dan grada, blagdan Male Gospe, zaštitnice našeg grada, sa željom da ih sve zajedno prati njen majčinski zagovor i zagrljaj kako na osobnom putu, obiteljskom, tako i na putu daljnjeg razvoja našeg grada. A svim vjernicima također čestitam blagdan rođenja Blažene Djevice Marije, Male Gospe, i neka ih Gospin zagovor čuva, štiti i brani u svem njihovu i našem životu. Centralno misno slavlje predvodio je monsinjor Marin Barišić, splitsko-makarski nadbiskup. Ove je godine radi pandemije izostala procesija s Gospinim kipom. U svojoj propovjedi nadbiskup Barišić naglasak stavio na početak nove školske i vjeronaučne godine. Obraćajući se roditeljima, prvim i nezamjenjivim odgajateljima, nadbiskup je kazao da odgajati djecu nikada nije bilo lako, ali da je danas posebno teško jer brojni društveni izazovi nagrizaju i samu obitelj. Budući da ste i sami učenici Krista Gospodina, možete biti uvjerljivi i prihvatljivi učitelji svoje djece, više svjedočeći primjerom nego izgovorenom riječi. Potom se obratio učiteljicama i učiteljima, dozvavši im u pamćenje riječi svetog Ivana Pavla II. Upućenih upravo na Gospinu otoku 1998. godine. Budućnost se čovječanstva nalazi u rukama onih koji su sposobni budućim naraštajima prenijeti razloge života i nade.
Mladeži je potrebno svjedočanstvo ljubavi koja se zna žrtvovati i strpljivosti koja zna čekati spouzdanje. Na tisuće vjernika hodočastilo je danas u ovaj kraljevski grad uz rijeku Jadro. Održano je 6 svetih misa, a preko 50 ispovjednika ispovjedalo je cijeli dan. No pripreme su započele mnogo ranije. Pa evo, s duhovne strane smo se pripremali kroz jednu devetnicu koja je svakodnevno kroz krunicu svetu misu ispovjede pripremala na jedan duhovan način naše župljane i sve one ostale hodočasnike koji su hodočastili i želeli se pokloniti Majici Božjoj. A s ove jedne materijalne strane, kroz razne volonterske akcije, čišćenja, prikupljanja, evo, stvarno ti mladi ljudi i stariji su stvarno dali svoj jedan veliki obol ovoj organizaciji. U Solin su došle sve generacije hodočasnika, ali pažnju nam je privukao bračni par Jakulj, kojeg ni vrućina ni pandemija nije spriječila da gospi čestita rođendan. Davorki je 90, a Fabijanu tek 92 godine. Koliko dugo vi hodočastite ovdje u Solini i zašto ste danas došli? Oka zna za sebe. Svake sam godine kad idete odila bosa, a svake oka sam se udala, odila sam sa sve kroz dok je bio živ. A sad idem svojim mužem. I uvijek smo tu, na svetoj misiji, uvijek smo zajedno. A ja imam 90 i Bogu hvala, još sam na tržnici u Splitu. Još hoće da bude 100. I o moga Dominika, Bogu hvala. Već dugi niz godina kako sam ja tu iz Solina, tako da sam i vezan i od ministranta i preko Hrvatske katoličke zajednice mi, tako da sam od ranijeg djetinjstva sudjelovao tu organizaciji Male Gospe, ali evo kao otkad sam se oženio, evo dobili djecu, tako redovito svake godine dolazimo. Ove godine smo došli na ovu, inače idemo ovu popodne, obzirom da je blagoslov djece i tako, ali svakako lijepo doći u Solin na ove dane, na dane Male Gospe. A da sve protječe u najboljem redu, pobrinulo se preko 100 volontera. Na raspolaganju su hodočasnicima cijeli dan, od 5 ujutro pa do kasno na večer, dok zadnji hodočasnik ne ode. Kad volontiraš na bilo koji način, a tako i ovdje, pomažući u crkvi, svojoj župnoj zajednici, organizaciji blagdana Male Gospe, najviše dobivaš ti. Pomažeš, ali na kraju dana mi budemo toliko sretni kad sve prođe dobro, kad vjernici, hodočasnici budu zadovoljni, nasmijani, kad ovdje se pomole svoje majci, a mi na bilo koji način možemo pomoći. A Gospa će im se sigurno znati zahvaliti na njihovom besplatnom služenju. Uistinu, hodočasnici su s osmijehom šetali svetištem, baš kako i priliči jednoj velikoj rođendanskoj fešti. Župa rođenja Blažene Djevice Marije u Ruščici kod Slavonskog Broda proslavila je župnu svetkovinu. Svečano euharistijsko slavlje predstavio župnik iz mjesta Garčin, velečasni Tomislav Karavidović. Nije Mala Gospa zato što je ona fizički bila mala beba, nego Mala Gospa po njezinom stavu. Ona je bila mala u svom životu u odnosu prema Bogu, da bi Bog od nje u proslavi učinio veliko. Tako je Mala Gospa bila mala da bi postala velika. I ono što mi od njezinog života itekako trebamo naučiti jest taj stav poniznosti u odnosu prema Bogu. Stav poniznosti i skrušenosti slušajući i od Boga, braćo i sestre, očekujući nekako smjer i putokaz u svom životu. I onda i mi možemo, mali u životu, biti u Bogu veliki. Jer ako smo veliki sami po sebi, u svojoj veličini, egoizmu, aroganciji, zapravo ne vidimo da smo itekako neznatni i mali. U okviru duhovne priprave za proslavu blagdana rođenja Blažene Djevice Marije Male Gospe, svetu misu uočnicu predslavio župni vikar u župi Gospe brze pomoći velečasni Marko Obradović.